Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik, ove teme izdvajamo. S dolaskom zime sve više beskućnika traži smještaj u centrima za prihvat, no jedinu novčanu pomoć od države po novom zakonu ne mogu dobivati ako koriste organizirani smještaj, što smatraju diskriminacijom. U Osijeku organizirana podjela količinom jedne od najvećih donacija ikada. Dijeljene su mandarine, a tko danas nije dobio košaru, treba doći na podjelu i sutra, pa i preksutra. Na današnji dan prije 70 godina oslobođena Baranja od fašizma, do danas se čuva uspomenu na početak oslobođenja Hrvatske. Prema procjeni nevladinog udruženja Hrvatske mreže za beskućnike, na ulicama i u prihvatnim centrima Hrvatske je oko 10.000 osoba bez krova nad glavom. Zbog predrasuda teško nalaze i posao i mjesto u društvu. Jedina pomoć države je nešto manje od 80 eura socijalne pomoći. No zakonom koji je stupio na snagu 1. listopada i to je dovedeno u pitanje. Tko koristi smještaj nema pravo na novčanu naknadu, a novca se, makar bio i simboličan, ljudi teško odriču. Pa ne čudi što se zbog novih uvjeta mnogi beskućnici smatraju diskriminiranima. Ljudi bez adresa ovdje provode svoje dane. U svemu ovise o drugima, na što će leći, što obući, pojesti, njihovo nije ništa. Osim možda vrećice s par osobnih predmeta koji podsjećaju na bolje dane. Idriz je jedan od najtežih primjera ljudi s ulice. U Zagrebu sam bio ulični krošar, razumijete. Spavao sam u tramvaju i svagdje. To se ne može opisati kako je na ulici, razumijete. Najteže mi je padalo to što sam bio gladan. I po ulici sam gledao ljude kako jedu neki, kako prolaze kraj mene. Uz sav jad, Idriz je i srčani bolesnik i nije sposoban za teže poslove. Kako bi preživio, prosio je. Jesam, prosio sam i to, ali ne ide to baš tako. Spletom okolnosti ovih je dana primljen u Osječki centar za beskućnike, a dane provode iz drugih 20 beskućnika. Bio sam prinuđen doći u dom i mogu reći da je ovdje dobro, da imamo dobru ishranu, da smo ovdje, ovaj dom ljetos dok smo bili vani renoviran kompletno, znači uređena su kupatila, WC i okrećene kao što vidite. Kad su tu imaju skoro sve, osim jednoga, nemaju više socijalnu naknadu, jer novim zakonom od 1. listopada korisnik usluge smještaja gubi pravo na minimalnu naknadu. Dok smo ovdje, nemamo pravo na socijalnu skrb, jel se smatra, pošto imate ovdje doručak, ručak, večeru, imate znači objedovanje, tri puta imate spavanje, imate sve, dobijemo džeparac, to moram reći da dobijemo 100 kuna mjesečno da dobijemo tako za najnužnije potrebe. Što ne možeš promijeniti, nastoj prihvatiti, kaže jedna molitva, no i oni koji brinu o njima smatraju da bi država ipak mogla osigurati bolje uvjete. Pratimo što se događa i željeli bismo da njihov status bude okvalificiran kao čovjeka koji ima određene svoje potrebe. To znači mjesečne potrebe, zašto ne bi mogao on imati nekakav džeparac koji bi mu država omogućila, iako ima smještaj, hranu i tako dalje, ili odjeću, obuću i tako dalje, ali zašto ne bi mogao imati nekakav džeparac za svoje osobne potrebe, na koncu pa svi ga moramo imati. Kapaciteti smještaja beskućnika svake su zime popunjeni. Uz iste ljude uvijek se javljaju i novi, poput Idriza, koji ne zna je li mu gore misliti na prošlost ili budućnost. U budućnosti nemam šta da razmišljam. Budućnost, evo, kakva je, takva je i vidjet ćemo kako će da krene. A o prošlosti da vam ne pričam uopće. Prošlost je stravična. Jednostavno se ne može o prošlosti pričati. Kako bi ovim ljudima zima i blagdani bili podnošljivi, dobrodošla je pomoć. Uvijek su korisne krevetnine, deke i druge potrepštine. Imajte to na umu dok smišljate svoje blagdansko dobro djelo. Jedna od količinom svakako najvećih humanitarnih podjela organizirana je danas na središnjem Osječkom trgu. Zahvaljujući angažmanu humanitarne udruge Rijeka ljubavi svim građanima, a u prvom redu ljudima u potrebi i socijalno osjetljivim skupinama, dijeljene su mandarine.
Radi se o do sada nezabilježenoj količini od 10 tona mandarina koje su stigle iz Neretvanske doline, a posredovale i Ministarstvo poljoprivrede. Ovo su izazovna vremena za sve humanitarce, bez obzira koliko entuzijazma imali, jer je gladnih i ojađenih sve više, no iz ove udruge ne daju se pokolebati. U vremenima oskudice, kada se u vrećici nosi po jedna glavica salate, darovanih 12 kg mandarina svakom su pojedincu velika stvar. Stoga je za razumjeti i velik odaziv ljudi na humanitarnu podjelu čak 10 tona mandarina. Super, odlično, lijepo, humanitarno, dobro. Trebalo bi češće tako što da bude. Puno ljudi čeka u redu, šta nam to govori? Neimaština, nema se novaca. Ljudi nemaju novaca, čujte, svako čeka. Biće dosta vitamina. Biće, imam unuke, imam i praunuka. Za humanitarnu podjelu zaslužna je Osječka humanitarna udruga. Kad su vidjeli koliko je ljudi dolazilo na njihove ljetošnje podjele šljiva, jabuka, kupusa, odlučili su nastaviti. Stupili su u kontakt s Neretvanskom udrugom voćara i postigli svoj cilj. Stiglo je u grad 10 tona, to je šleper od 14 metara. Morali smo iskrcati, jer on ne može ući u grad, iskrcati u Divaldovoj i od tamo onda prevoziti. Besplatne zalihe vitamina dijeljene su danas, a budući da su količine doista ogromne, mandarine će se dijeliti i sutra i preko sutra. Po osobi se dijeli dakle 12 kg mandarina, 70 kuna bi koštale u trgovini. Svi građani našega grada mogu dobiti, jer to je 10 tona, to je velika masa, mislim tu nema da nema, svi mogu dobiti, ali mora biti transparentno, mora se znati ko to uzima, kome ide, koliko ide. U prijevozu i podjeli mandarina pomogli su i pripadnici Udruge specijalne policije iz Domovinskog rata te članovi motokluba Kune. Pod dojmom su teške situacije mnogih sugrađana. Većina građana ne zna kako im žive susjedi. To je, ajmo reći, u neku ruku žalosno. Pod dojmom jesmo, zato i sudjelujemo u humanitarnim akcijama i projektima koje nas zovu razne udruge, koji sami organiziramo. Čak jedan dio i ovih mandarina sad vozimo na pedijatriju u Osječki bolnički centar i u vrtiće vozimo, jer djeca ne mogu doći vamo. I tako će doslovno za svakoga tko bude htio u Osijeku biti osiguran paket mandarina. U ovoj humanitarnoj udruzi ususret blagdanima imaju puno posla i želja, ali ne čekaju da se one ostvare same od sebe. Već sada pregovaraju, poduzimaju razne aktivnosti kako za Božić nitko ne bi morao kopati po kontejnerima. U svom subotnjem komentaru politički analitičar Jaroslav Pecnik progovara o aktualnim pitanjima u nama susjednoj BiH i eventualnom razvoju prilika na tamošnjoj političkoj sceni. U sjeni obilježavanja 19. godišnjice potpisivanja Dejtonskog sporazuma, koji je ipak nakon strašnog rata, velikih razaranja i brojnih ljudskih žrtava Bosni i Hercegovini donio mir, ali ne i stabilnost, nastavilo se nakon parlamentarnih izbora s ogorčenim političkim bitkama kako bi se konstituirale vlasti na svim razinama države, koje su već i onako isuviše politizirane i opterećene velikim nacionalnim frustracijama, siromaštvom, nezaposlenošću i besperspektivnošću, koje se zapravo ne vidi kraja. Sva tri konstitutivna naroda nezadovoljna su Dejtonskim mirom. Bošnjaci tvrde da je on uzrok nefunkcionalne države. Hrvati smatraju da im onemogućava jednakopravnost, a Srbi traže da se doslovno poštuje i slovo, a ne samo duh Dejtona, jer u protivnom ponovit će se nezakonite revizije ovog sporazuma, što navodno šteti samo srpskom entitetu. Iz toga su od nedavnih parlamentarnih izbora u BiH mnogo očekivali svi, od građana i konstitutivnih naroda do međunarodne zajednice, koja kroz takozvano britansko-njemačku inicijativu želi ubrzati bosansko-hercegovačke pristupne pregovore i pridruživanje EU, a u čemu je objektivno jedino mogući prostor za brži ekonomski, financijski, ali i svaki drugi boljitak. Konstituirano je predsjedništvo BiH, Mladen Ivanić, koji je u Republici Srpskoj tijesno pobijedio Dodikovog kandidata i time znatno umanjio njegovu dosadašnju apsolutnu vlast i moć, bit će predstavnik Srba u najvišem organu BiH, a ujedno bit će i prvi predsjedavajući ovoga tijela. Uz Ivanića članovi predsjedništva su Dragan Čović kao predstavnik Hrvata i Bakir Izetbegović kao predstavnik Bošnjaka. Sada slijedi formiranje vlade i u Republici Srpskoj i u Federaciji BiH, ali i na državnoj razini. A upravo se tu i najviše lome koplja oko izgleda buduće vladajuće nomenklature. Čini se da će u Republici Srpskoj Dodik uspjeti, ako treba i kupovinom glasova, zadržati vlast i osigurati premijersku funkciju gospođi Cvijanović, koju je i do sada obnašala.
Na razini federacije Izetbegovićev SDA, Komšićev DF i Čovićev HDZ dogovorili su postizbornu koaliciju u kojoj se HDZ-u i Hrvatima nude odriješene ruke kako bi se konačno riješila njihova ključna pitanja u BiH, ali pod uvjetom da se odregnu suradnje s Dodikom. Zapravo, Izetbegović ne želi Dodika za partnera na državnoj razini, zato je i potpisao sporazum sa Srpskim anti-Dodikovskim savezom za promjene. A da bi osigurao kakvu takvu stabilnost buduće vlade, Čović mu je najvažniji partner jer bez njega neće niti može marginalizirati Dodika. Za sada Čović se nečka. Dodik mu treba kao protuteža bošnjačkim apetitima, ali istodobno je svjestan da bi ako napusti Izetbegovića moglo doći do novih blokada, a samim time BiH bi ponovno ostala u čekaonice na putu za Europu. Politička situacija u Bosni nikada nije bila niti će biti jednostavna, ali čini se da su u pravu oni koji upozoravaju Čovića, a tu spadaju i Karamarkov HDZ i međunarodna zajednica, kako Hrvati rješenje za svoje probleme prije svega moraju potražiti u Sarajevu, a ne u Banja Luci. Naime, Hrvati bez Bošnjaka ne mogu riješiti pitanje nacionalne jednakopravnosti, a samim time ni ostale ekonomske i socijalne probleme. Stoga na Čoviću je najveći teret za formiranje vlade u federaciji, ali i na razini države. Vremena za čekanje nema, on to dobro zna i stoga je potrebno što je moguće prije u državnom parlamentu formirati Dom naroda, a potom pristupiti formiranju savjeta ministara kako se ne bi ponovile blokade koje su trajale od 2011. pa sve do nedavnih izbora. Čovićev izbor neće biti lagan, ali politička pragma i nacionalna logika upućuju ga da sa Izetbegovićem, Komšićem i Savezom za promjene, dakle Ivanićem, Bosićem i Dragonom Čavićem iz Republike Srpske, pokuša učiniti nešto u zajedničkom interesu BiH, ali i sva tri konstitutivna naroda, jer iskustvo kaže, tko god je s Dodikom tikve sadio, nikada nije dobro prošao. Već krajem 1944. bilo je izvjesno kako se mijenja tijek Drugog svjetskog rata. Snage Crvene armije, nakon što su uspješno branile Sovjetski savez, krenule su u ofenzivu na zapadnu frontu s konačnim ciljem ući u Berlin, tada središte nacističke Njemačke. Nakon oslobađanja Beograda na putu prema Budimpešti trebalo je prijeći Dunav, čiju su obalu branile još uvijek jake trupe Wehrmachta. Do jedne od najvećih bitaka na ovim prostorima došlo je kod mjesta Batina, gdje se i danas, 70 godina kasnije, čuva uspomena na početak oslobođenja Hrvatske od fašizma. Njemački vojnici tog 11. studenog 1944. nemalo su se iznenadili kada je upravo iz ovog pravca krenuo napad na njihove položaje. S druge strane Dunava bila je Crvena armija pojačana Narodno-oslobodilačkom vojskom Jugoslavije. Neprijateljske snage su imale u prvom početku, znači na samom početku imalo nešto oko 30.000 vojnika. Znači svih do kraja, do završetka ovoga Batinske bitke imali su nešto oko 60.000, znači uvođenjem svežih snaga, jačih snaga, povlačenjem snaga, jer oni su očekivali da će se ovo što se ovdje odigralo odigrati na prostoru Mađarske. No maršal Tolbuhin i general Nađe računali su da će upravo napad kod Batine iznenaditi neprijatelja i doprinijeti bržoj pobjedi uz manje ljudskih žrtava. Iako je ovaj teren puno pogodniji za vođenje obrambenog rata, saveznici su imali adut u rukavu. Uvođenje artiljerijskih jedinica Crvene armije bilo je nešto nekoliko hiljada cevi artiljerijskih koje su tukle ovaj kraj, a posebno bilo je više cevnih raketnih bacača, takozvane kaćuše. Poznate Staljinove orgulje unosile su strah i trepet među nacističke vojnike, a bile su prevaga i u bici za Batinu. Nakon 10-dnevnih borbi saveznicima se širom otvorio put prema zapadu. Kada je savladan ovaj prostor oslobođena Baranja, onda su se jedinice Crvene armije i Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije raširile i formirale su takozvani Sremski front, koji se kretao od Budimpešte do Jadranskog mora. Točno na mjestu spomenika Batinskoj bici u studenom 1944. po završetku borbi sahranjeno je 1297 poginulih pripadnika Crvene armije, u čast kojih svake godine brojna izaslanstva polažu vijence. Prigodno ćemo obilježiti 70 godina od Batinske bitke i sve što je vezano za, naravno, antifašistički pokret. Isto tako sve što je u tom trenutku pridonijelo kako bi se razvoj ovoga djelovanja odnosio i na oslobađanje Osijeka.
Od Batinske bitke prošlo je punih 70 godina, a novija vremena donijela su i neke novije bitke koji se prisjećamo s možda više ponosa, no činjenica je kako su se temelji antifašističke Hrvatske u kojoj danas živimo podizali i na ovom mjestu. S dolaskom hladnih dana u modu se opet vraćaju jela iz kotlića, a u osječkom naselju Jug 2 u petak poslije podne okupila se jaka ekipa majstora kotlića, među kojima je bilo i nekoliko državnih prvaka. Natjecanjem u pripremanju svima omiljenog čobanca prisutni su obilježili nadolazeći dan grada, ali istaknuli i kandidaturu za puno veće natjecanje koje nas možda očekuje u svibnju iduće godine. Hladni jesenski dani na otvorenom puno su ugodniji uz toplu vatricu, pogotovo ako je na toj vatri kotlić, a u njemu jedna od najpoznatijih slavonskih delicija – čobanac. Cilj ovog natjecanja je da na ovaj način pokažemo svima koliko to znamo i možemo da dobijemo 35. natjecanje na Bajeru na Osječkom jugu za 30. svibanj, jer to je dan gradske četvrti, da tada dobijemo natjecanje karaktera, ne znam, gradsko, županijsko, državno, vidit ćemo već šta će biti, a ujedno ovo natjecanje je početak obilježavanja dana grada Osijeka. Organizatori, ali i sami natjecatelji, ovu su čobanijadu shvatili vrlo ozbiljno, pa je konkurencija bila i više nego žestoka. Kad smo objasnili način i propozicije kako će se ocjenjivati, da će tu biti zastupljeni i sami natjecatelji, da će biti predstavnik Prehrambeno-tehnološkog fakulteta, da će biti predstavnik Poljoprivrednog fakulteta, odjel za animalne proizvode i da neće niko moći vidjeti kako oni rade svoj posao, znači bez ikakvih mogućih namještanja, kao što svi pričaju da se radi svugdje, ovo će biti jedno natjecanje gdje će stvarno pobijediti najbolji kotlić. Suci su imali težak zadatak jer kada se među 30 natjecatelja nađe 8 državnih prvaka, nije lagano proglasiti najbolji kotlić. Zatekli smo tu i višestruku državnu prvakinju u pripremanju fiša, čobanca, sataraša i sarme. Iskustvo od 50 godina vas čini prvenstveno majstorom bilo kojeg jela iz kotlića. Ako ste dugo niz godine kuvali, tako sam ja i mladima prenijela. Puno put sam im predavala, između ostalog u vlastitoj unuci koja je isto bila jedan puta prvakinja. Tako da, eto, vidite, prenijela sam već i na nju, i na kćer i na unuku. Jer do savršenog jela ne može se sljedeći recept, već osjećaj, uvjerava nas Ilonka. A nama nije preostalo ništa drugo do tezu ispitati i u praksi. Odličan! Iako je od poplave u Posavini prošlo već pola godine, potrebe za pomoći koje postoje među tamošnjim stanovništvom i dalje su velike. Obnova kuća i revitalizacija života polako napreduju, a sve više pozitivnih primjera u kojima pojedinci ili tvrtke pomažu napaćenom stanovništvu. Jedna osiguravajuća kuća tako je donirala sportsku opremu nogometnim klubovima iz poplavom pogođenih sela i time im omogućila da svoj ritam sportskih natjecanja polako vrate na stare staze. Donacija vrijedne sportske opreme za 4 nogometna kluba s područja Svelferije, NK Račinovce, NK Strošince, NK Jadran Gunja i NK Rajevo Selo, bit će od velike koristi ovim sportskim kolektivima. Donacija je to Croatia osiguranja koja se kreće oko 40.000 kuna. Mi smo sukladno potrebama klubova donijeli određenu opremu, sportske, dakle tu trenerke, lopte, kosilicu za nogometni klub. Ovisno od toga kako su nam ljudi rekli što im je potrebno, tako da smo na neki način uskladili našu donaciju sa njihovim potrebama. Predstavnici nogometnih klubova nisu skrivali svoje zadovoljstvo ovom donacijom, što i ne čudi s obzirom da im je većina opreme uništena tijekom proljetnih poplava. Dobili smo dresove i znači garnituru čitavu dresova plus golmanske, naravno da će nam puno značiti poslije poplave i poslije svega što smo morali baciti. Još jednom bi se zahvalio našem sponzoru na ovome izrazito pravom poklonu i pravoj donaciji koja je stigla u prave ruke. U nogometni klub Jadran iz Gunje došla je najveća donacija, kosilica za teren. Načelnik općine Hrvoje Lucić izuzetno je zadovoljan i zaključuje kako im neće biti na odmet. Pa sigurno da neće, treba će nam posebno na ljeto kad se vratimo na svoje igralište. Inače, na području općine Gunja obnova teče planiranom dinamikom. Radovi napreduju dobro, radi trenutno 20 firmi, radi na obnovi sa 400 do 450 radnika. Radi se, ono što kažu, i dan i noć, i subotom i nedeljom. Oko 298 objekata je već useljeno, do Božića ja vjerujem da će isto toliko još se useliti, tako da ja sam zadovoljan sa radovima koji se vode u Gunji na obnovi. Ostvarivanjem ovakvih donacija, ali i pomoći države kroz obnovu kuća i institucija sa ovog područja, postoji realna opcija da se štete od poplave u skorom vremenu smanje, a ljudi vrate ukoliko toliko normalan život.
Rukometaši našičkog Nexa plasirali su se u završne skupine Lige EHF-a unatoč tome što su danas pretrpjeli poraz rezultatom 23-26 u uzvratnom susretu treće kola ovog europskog kup natjecanja od momčadi Potajsa na gostovanju u rumunjskom gradu Turda. Našičani su prije tjedan dana na domaćem terenu stekli ogromnu prednost od 35-20, dakle 15 pogodaka razlike, što se pokazalo nedostižnim za rumunjsku Potajsu. Ovo je najveći klubski uspjeh Nexa, koji je protekle dvije sezone zapinjao na zadnjim preprekama nadomak Lige EHF-a. Nexa je prvi hrvatski klub uopće koji se plasira u završnicu Lige EHF-a, koja je na rasporedu na proljeće 2015. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vrijeme s mjestimičnom kišom koja će u središnjim i istočnim krajevima češće biti od sredine dana. U unutrašnjosti ponegdje magla. Vjetar većinom slab, pod kraj dana u sjevernim i istočnim područjima do umjeren istočni i sjeveroistočni. Temperatura više od prosječne za doba godine. Ujutro će se kretati od 3 do 5, a tijekom dana do najviše 7 stupnjeva u istočnoj Slavoniji. Poštovani gledatelji, toliko u Dnevniku. Ostanite u nastavku s programa Osječke televizije. Doviđenja.